Pozdrav lažovi! Nakon kratke pauze krenula je opet nova sezona prve HNL. Prvo kolo je iza nas, pa je lagano vrijeme da se vratimo na hrvatske pašnjake. Ali prije nego krenemo, moram se zahvaliti svim lažovima u moje i ime Malog Zeusa što podržavaju naš rad svojim članstvom. Ako vi želite postati član, možete to napraviti klikom na link u opisu videa. Ako želite, možete nas zapratiti i na Instagramu gdje objavljujemo sve ono što ne smijemo ovdje na YouTubeu. Rijeka je ugostila novog prvoligaša Šibenika i očekivano uzela 3 boda na domaćem terenu. Očekivano, ali ne i lako. Šibenčani su poveli već u 9. minuti golom 18-godišnjeg kapetana Marka Bulata i solidno su se držali sve do 84. minute. Rijeka je sveukupno gledajući bila bolja momčad, no pobjedu su izborili tek na samom kraju utakmice. Prvo je Sterling za Sirotinju izjednačio na 1-1 u 84. a u prvoj minuti sudačke nadoknade Murić iz slobodnog udarca postavlja konačnih 2-1 za Rijeku. Unatoč gubitku bodova, Šibenčani su, možemo reći, dobro startali u sezonu i pokazali da bi unatoč tome što ih svi smatraju outsiderima i prvim kandidatom za ispadanje u drugu ligu, mogli ipak pomrsiti račune momčadima iz donjeg dijela tablice. Šibenik se pojačao ljevim bekom Rome Anočićem te Sahitijem koji je posuđen od Hajduka. Rijeka je u međuvremenu ostala bez Gorgona koji je bez odštete prešao u poljski pogon Ščećin ili kako god se izgovaralo ime ovog ČŽŠ kluba. Čolak je još uvijek tu, no realno pitanje je do kada jer prelazni rok još nije završen. Iz Bundeslige stižu ponude i za mladog Lepinjicu, tako da bit će zanimljivo pratiti što će se sve još izdogađati do kraja transfer windowa. Varaždin je ugostio Goricu. Vratar Nevistić, koji je odlično branio prošle sezone, vraćen je s posudbe u matični klub Rijeku, a novi igrač Varteksa je odnedavno lijevi bek Japanac Icuki Urata, kao i Ivan Delić, igrač Hajduka koji je prošle sezone bio posuđen Istri, a ove će nositi dres Varaždinaca. Lovrić, Mudrinski i Čanadžija nisu startali od prve minute u redovima Gorice. Još jedan vrlo važan igrač Goričana nije bio na klupi, mislim na Joja Suka, a da li se radi o ozljedi, stvarno nisam ulovio tu informaciju. Gorica je dominirala gotovo cijelu utakmicu, a posebno u prvom poluvremenu. Stvorili su nekoliko šansi i napokon zabili u 38. minuti. Strelac je bio Špikić. U drugom poluvremenu ništa posebno se ne mijenja. Gorica je dalje bolja momčad, ali u 62. Varaždin dolazi do izjednačenja prelijepim golom Đuraseka sa nekih 25 metara. Taj gol pokrenuo je malo Varaždince i u sljedećih 20 minuta stvorit će nekoliko dobrih šansi, ali mreža Kahline će ipak mirovati. U međuvremenu trener Gorice Dambrauskas shvatio je da je vrag odnio šalu i u igru ubacuje Lovrića, Čanadžiju, Mudrinskog i Doku. U 81. minuti Mudrinski zabija za 2-1, a nedugo zatim Varaždin se raspada. Do kraja su primili još 3 gola i neslavno završili prvu utakmicu sezone. Varaždin je kraj prošle sezone odradio fantastično i spasio se ispadanja, a kako će biti u novoj, bit će vrlo zanimljivo pratiti. Od Gorice očekujemo pokušaj hvatanja Europe što su možda zaslužili već i prošle sezone, pod uvjetom da nikoga ne prodaju ili barem ne previše stožernih igrača, to bi se na kraju vrlo lako moglo i dogoditi. Osijek 0, Slaven 0. Ovu utakmicu sam sa zanimanjem čekao jer je Osijek prodao i Mirka Marića i Manca, pa me strašno zanimalo kako će im igra izgledati bez njih dvojce pošto nisu doveli nikakvu zamjenu. K tome još je Bočka propustio susret zbog ozljede. S druge strane, Slaven Belupo doputovao je na ovo gostovanje bez Ivana Krstanovića. Samu utakmicu obilježio je kapetan Osječana Mile Škorić koji je već u 30. minuti dobio drugi žuti karton i tako natjerao svoju momčad da sljedećih 60 minuta provede uglavnom braneći se. Slaveni sa igračem više nije imao recept za probijanje Osijekovog bloka i sve o svemu nismo imali puno toga za vidjeti na ovoj utakmici. Završilo je remijem bez golova i možemo reći da je najpoštenije da je svatko uzeo po bod u prvoj utakmici sezone. Hajduk je na Poljudu ugostio Istru. Za sastav nisu konkurirali Vušković, Žairo, Eduok i novopridošli Diamantakos kojeg sam baš želio napokon vidjeti u akciji. Odlazak Juranovića Hajduk je kompenzirao dovođenjem na posudbu Darka Todorovića iz Red Bull Salzburga, ali ne bi Tudor bio Tudor da nešto ne iskemija, i to samo ono što on razumije. Na desnom beku utakmicu je započeo Jakoliš. Ok, možda sam ja malo retardiran, ali mislim stvarno što je previše, brate. Još bi razumio da nisu nikog doveli tko bi zamijenio Juranovića ili da je stavio, ne znam, Dolčeka na desnog beka, ali Jakoliš. Ne mogu razumjeti koji je smisao, jer je jasno da on neće biti prenamijenjen trajno na tu poziciju, jer dečko nije za beka. Zuji u obrani i čemu onda forsanje? Daj mu rađe zadnjih 15 minuta utakmice u napadu ako smatraš da nije dostojan zamijeniti Žaira ili Eduoka u špici od prve minute. Šta zajebavaš dečka bez veze? I da, vjerovatno ste čuli kako je Tudor dobio ponudu Juventusa da bude Pirlu pomoćni trener. Ako prihvati, nadam se da nećemo Dibalu gledati na desnom beku u Ligi prvaka. Istra je stigla na Poljud sa pun kufer problema. Ostali su bez sportskog direktora, bez trenera i bez 10 igrača. I ova tema stvarno zaslužuje poseban video koji ću sigurno napraviti ako uhvatim vremena. No Istra se nije unaprijed predala i bila je tvrd orah za Hajduk. Prvo poluvrijeme sam uspio pogledati u komadu i mogu reći da me Istra iznenadila. Vrlo solidno su se branili, a u protunapadima nisu bili baš bezazleni. Hajduk je naravno dominirao i pokušavao što prije riješiti tu utakmicu, ali tomu nije pošlo za nogom sve do 72. minute kada Dimitrov udarac Caktaša skreće glavom i zabija za 1-0. U 83. Mađar Đurčo povisuje na 2-0, što je bio i konačan rezultat. Ne bih sad puno pričao o ovoj utakmici igri Hajduka jer mi je to iskreno nekako bez veze. Momčad nije bila kompletna zbog ozljeda i izvlačiti zaključke iz utakmice u kojoj Jakoliš igra desnog beka stvarno bi bilo uzaludno. Pričekat ćemo malo da prođe koje kolo da vidimo sve igrače na dijelu pa ćemo onda i komentirati. A ako Tudor stvarno ode, puno toga bi se moglo promijeniti dolaskom novog trenera. I zadnja utakmica kola Dinamo 1 protiv Dinama 2, pardon, protiv Lokomotive. Kad se samo sjetim koliko su mi neki pili krv na slamku kad sam govorio da je Loksa i dalje filijala Dinama, bez obzira što su zadnje vrijeme smanjili broj posuđenih igrača. Proglasili su me da sam mrzitelj Dinama, pa koji dio vam sad još nije jasan? Dinamo je isisao iz Lokse sve šta i malo vrijedi osim golmana Grbića, i to pretpostavljam samo zato jer im ne treba. Karačića kupili prije 6 mjeseci prije nego će mu isteći ugovor umjesto da ga dovedu besplatno. Kastrati, Jakić i šlag na tortu Tolić za 300.000 eura. Kaže, Tolić je imao u ugovoru klauzulu da može otići ako netko ponudi za njega 300.000 eura, pa zato eto tako jeftino je došao u Dinamo. Ma zamisli, jel vi vjerujete u priču da za takvog igrača nitko od bogatih europskih klubova ne bi riskirao 2-3 milijuna eura i uzeo ga? Nebuloze. Jednostavno nebuloze o tome da je Lokomotiva klub koji djeluje samostalno. I ne bi me uopće začudilo da i Kolinger sad još pređe u Dinamo, pogotovo ako Dilaver ode kao što se već pričalo. Zašto ovo pričam uopće, a trebao bi pričati o samoj utakmici? Zato jer se nema šta puno pričati o pobjedi od 6-0 protiv momčadi koja je osakačena do krajnjih granica rasprodajom igrača. Sramota me uopće reći da je Dinamo igrao super. Veći otpor bi pružili i Dinamovi juniori. Ova momčad Lokomotive treba sad 6 mjeseci da bi počela ličiti na nešto. Ne želim uvrijediti igrače, nisu oni krivi za to, ali ja stvarno ne znam koji je sad smisao postojanja do prvaka Hrvatske. Šta će oni u kvalifikacijama za Ligu prvaka ili za Euroligu? Prva solidna momčad na koju naiđu torpedirat će ih ko Bayern Barcelonu. A realno već u ovoj utakmici su trebali dobiti pa barem 10 komada od Dinama. Ali ajde, pravit ću se da je u hrvatskom nogometu sve ok i da sad razmišljam kako će recimo Dinamo izgledati u svojim kvalifikacijama. Ako možemo ikakve zaključke donijeti na temelju ove smiješne utakmice, reći ću ovako. Majer je odigrao odličnu utakmicu, Kastrati se super uklopio za prvi puta, Oršić se vraća u formu, Barton odličan za prvi puta. Međutim, bojim se da je prodaja More u Dinamo Moskvu ponavljanje iste greške od prošle sezone kada su prodali Šunjića. Dinamo ima praktički samo jednog jedinog pravog zadnjeg veznog sa europskim iskustvom, a to je Ademi. I ne daj Bože da se on ozlijedi, bit će velikih sranja kao i prošle sezone. I još uz to u jakim europskim utakmicama mora se igrati sa dva defanzivna vezna. Jakić može, ali nema iskustva u Europi. Barton također, Franjić je premlad, Ivanušec može na silu, ali nije to, on nije defanzivni vezni, isto kao i Gojak. Ja ovdje vidim veliki propust Dinama, ali koga briga, nek su oni uzeli lovu, a sad kakvi će biti rezultati, to je onako manje važno. Skupinu Europa lige će valjda navuć, a onda pa zašto bi ju prošli ako baš ne moraju. U sljedećem kolu hrvatski doprvak čeka Rijeku na Kranjčevićevoj. Po ovome što smo vidjeli utakmici s Dinamom, bit će easy win za Rijeku i stvarno im ne daje ni promil šanse da izvuku bod protiv Rijeke. Istra će ugostiti Dinamo, također po svemu viđenom u prvom kolu Istra teško da može i do boda. Zoki više neće puno kemijati i bitno mu je da u novu sezonu krene sa 100%-nim učinkom i pokuša se što prije odvojiti od onoga tko će biti drugoplasiran na tablici. Slaven Belupo, Gorica. Evo je već malo neizvjesnije, ali ipak dajem prednost Gorici koja se odlično pokazala protiv Varaždina u gostima, dok se Slaven nije baš najbolje pokazao u Osijeku i sa igračem više je stvorio vrlo malo prigoda. Naravno da će sada i Krstanović biti u prvih 11 i da će igrati na domaćem terenu, ali ipak bih rekao da je Gorica barem lagani favorit u ovom susretu. Šibenik, Varaždin. Ovo je jako važna utakmica za obje ekipe jer spadaju u donji dio tablice po kvaliteti i vrlo vjerojatno će do kraja sezone voditi borbu za ostanak u ligi sa još Istrom pa možda i Slaven Belupom. Ovdje bi jednima i drugima pobjeda značila jako puno. Naravno dugo je prvenstvo, ali u psihološkom smislu ta 3 boda bila bi odličan boost za početak. Tko će dobiti, stvarno se ne usudim puno prognozirati, ali mislim da je Varaždin ipak malo kvalitetniji i naravno iskusniji od Šibenika. No prva utakmica na domaćem terenu Šibenčana sve to može anulirati. Vidjet ćemo, bit će zanimljivo. I zadnja tekma drugog kola, Osijek Hajduk. Prvi pravi ispit za obje ekipe u novoj sezoni. Šansa za Hajduk da upiše prvu pobjedu u gostima, što im je inače slaba točka. Osijek se sigurno još nije uigrao nakon odlaska Manca i Marića, Mileš Korić dobio je crveni prošlu tekmu, Bočka je ozlijeđen i ovo je stvarno dobra šansa da Hajduk otme 3 boda Slavoncima. Nadam se samo da ćemo ostati pošteđeni novih Tudorovih eksperimenata. I to je to ekipa za danas, hvala vam što ste gledali video do kraja. Ako vam se svidio, podržite nas jednim lajkom, podijelite video prijateljima i ne zaboravite. Vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav.